Mnoge životinje potiču iz prapovijesnog doba. Za neke ni ne znamo da su postojale. Neke od ovih životinja žive čak i danas, a neke su izumrle. Te smo pronašli samo fosile. DABI TV vam predstavlja 10 izumrlih životinja koje smo nedavno otkrili. Vunasti mamut. Ako ste ikada gledali emisiju o prethistorijskim bićima, sigurno već znate za mamute. Smatralo se da je ova vrsta mamuta davno izumrla, sve do ovog nevjerovatnog otkrića u Sibiru. Istraživači su našli cijelu hrpu trupla mamuta, koji su zbog hladne temperature bili jako dobro očuvani i jedan od njih je čak imao velik dio vune na tijelu. Ovo je veliko otkriće jer znanstvenici vjeruju da mogu iz stanice ovog tijela kloniranjem stvoriti pravog živog mamuta. Mali megalodon. Dobro, možda nije pravi megalodon, ali definitivno puno veći i opasniji od današnjih morskih pasa. Istraživači smatraju da je ovaj morski pas veličine automobila i rod megalodona. 2016. u Atlantskom i Tihom oceanu pronašli su ove zube ovog velikog morskog psa, za kojeg su procijenili da je star oko 20 milijuna godina. Je li moguće da mali megalodon još uvijek pliva oceanima? Prosudite sami. Ogromni krokodil. Kao što znamo iz prošlog videa najopasnije životinje, morski krokodil je dosta opasna životinja. No nedavno otkriće pokazalo je da današnji krokodili nisu ništa u usporedbi sa ovim prethistorijskim krokodilom. U Tunisu istraživači su otkrili ostatke ovog zastrašujuće velikog drevnog krokodila, nazvan Makimosaurus rex. Njegovi fosili pokazuju da je bio 9 metara dugačak i težak čak 3 tone. Makimosaurus je živio prije 120 milijuna godina i mogao je zaroniti te povući svoj plijen duboko u ocean. Pelagornis. 2014. znanstvenici su otkrili ovu ogromnu pticu, za koju se vjeruje da je bila najveća ptica koja je ikada živjela. Kosti ove ptice, zvane Pelagornis, pronađene su prije nekoliko desetljeća, no nitko nije znao kakve su to kosti sve do danas. Živjela je prije oko 25 milijuna godina i imala krila 7 metara dugačka u punom razmaku, što je ogromno u usporedbi sa današnjim živućim pticama. Zbog šupljih kostiju mogla je vrlo dobro letjeti, iako je možda zbog svoje veličine imala problema sa uzlijetanjem. Patuljasti glatki kit. Do prije par godina znanstvenici su vjerovali da je ova vrsta kita izumrla. Jedini ostaci ovog kita bilo je par kostiju i viđen je svega par puta u 20. stoljeću. No ova vrsta kita definitivno nije izumrla. Ovo je dosta mal kit u usporedbi sa većinom ostalih kitova. Maksimalne veličine do 6 metara. Znanstvenici smatraju ovog kita živućim fosilom, jer je većina njegovih predaka i srodnih vrsta izumrlo prije više milijuna godina. Prije nego što nastavite gledati, dajte nam jedan like i pokažite nam koliko vam se sviđa ovaj video. Coelacanth. Ova drevna riba živjela je prije 65 milijuna godina. U to su vrijeme otprilike izumrli dinosauri. Ova dosta velika riba zapravo nije izumrla, jer nedavno je pronađena kako pliva u oceanu. Istraživači ju nazivaju živući fosil, jer ova životinja je drevna. Ne zna se točno kako je toliko dugo preživjela. Iako je živa, ovu ribu nije toliko lako pronaći u oceanu. Ljudi ju jako rijetko vide, no ipak postoji. Latonia nigriventer. Ova žaba, jako karakterističnog izgleda, ne viđa se baš često. Do prije 60 godina živjela je u Izraelu i vjerovalo se da je ova životinja izumrla, no nedavno je jedna pronađena. Ovakve žabe i njihove srodne vrste milijunima su godina živjele u Europi, no prije 15.000 godina sve vrste su izumrle, osim ove. Smatra se živim fosilom. Protanguila. Ova jegulja je pronađena oko otoka Palau u Tihom oceanu i dosta je drugačija od ostalih vrsta jegulja. Znanstvenici smatraju da ova životinja spada u zasebnu kategoriju. Kažu kako je ova jegulja više slična davno izumrlim jeguljama koje su živjele prije više milijuna godina nego onima koje žive danas. Također je smatraju živućim fosilom jer kažu kako je moguće da potječe čak iz mezozoika.
to jest prije 66 do 250 milijuna godina. Dormalosion. Ovo je nedavno otkriveni sisavac mesoed koji je živio prije 55 milijuna godina. Znanstvenici se slažu da je ovo predak svih danas živućih velikih mesoeda koji nastanjuju naš planet, što uključuje tigre, lavove i medvjede. Nakon detaljnog istraživanja, otkrili su da je ova životinja težila samo nekoliko kilograma i živjela na drveću. Otkriven je 2014. i danas više nije živ u izvornom obliku. Nova vrsta pterosaura. Brazilski arheolozi nedavno su otkrili ovu do sada nepoznatu vrstu pterosaurusa, nazvanu Kauiara dobruski. Pronašli su čak 50 fosila ovih nevjerovatnih životinja koje su letjele nebom Brazila prije 90 milijuna godina. Ovo se smatra velikim otkrićem, jer sve do sada otkriven je samo mal broj fosila pterosaura na svijetu. Ove ptice živjele su u kolonijama i imali promjer krila do 2,5 metra. Kao što vidimo, od običnog pterosaura razlikuje ih ova trokutasta oštra izraslina na glavi. Ako vam se svidio ovaj video, dajte nam jedan like, ostavite koji komentar i pretplatite se na Tabi TV za još ovakvih videa.